Dobar dan svima, danas ću vam pokazati kako napraviti Skype profil, oprostite Facebook profil. Uđete na www.facebook.com i piše će vam ovako ovdje. Na ime, na primjer, ću ukucam na primjer prezime profil. Vaša mail adresa neka bude ovako. Evo, opet je ponovimo. Tako, onda šifru našu izmislimo. Tako, na primjer, i namestimo kog mjeseca smo rođeni. Tako, ja ću da izlupim nešto. Tako, da smo ženska ili muška, stavit ću muško, zato što sam muško, i idemo registrirati. A da, ne sme ovako, možda onda da kucam, na primjer, pro, sad hoću. Tako, i kliknite registruj se. Sad čekajte malo. Pravim će da koče zato što snimam sa Camtasiom, vidite. I evo, ovako će vam izaći. Tako ćemo pisati i idite skip this step. Nađe prijatelja, na primjer. Nećemo, idemo skip this. No, fuck. Tako, i idemo onda preskoči. Da se ne vidi. Tako, i preskoči. Idemo preskoči i eto. To je to znači. I poslije idete na vaše ovo i stavite sliku, sve ovdje informacije vaše. To idete na početnu stranu, ovdje imate pronaći prijatelje ako hoćete da tražite, imate ovdje kucate onda, na primjer, prijatelj, ja ću na primjer da kucam Ognjen Lukić, na primjer, da nađemo drug, na primjer, tako, da ćete tražim. Neće tako tražite dok me nađete. Evo ga, Ognjen Lukić. Doda prijatelja, tako, Kucamo Simić. Evo imate zeleno. Neće da dodamo. I tako. Idemo onda da dodam Nemanju, Danilo, njega, Mihajlo Matinović. I tako ćete da dodajemo ih tako, na primjer. I to bi bilo to za ovaj današnji tutorial. Lajkujte, šerujte, subscribeujete, komentarišite. Hvala na gledanju. Ćao!